Pa evo, protekla dva tjedna, prvo je bio kamp Libertas, nakon toga je krenuo kamp HKS-a koji traje ovaj tjedan i još idući tjedan i u ovom trenutku su dvije mlađe reprezentacije, Dubrovnik u 15 i u 14. Trenira se na tri lokacije, Babin Kuk, dvorana na Montovijeni i ovdje dvorana u Gostom polju. Dodaje Kunce kako je ispred navedenih reprezentacija ukupno 6 trenera i instruktor, a sve u cilju što boljih priprema ususret natjecanjima koja uskoro dolaze. 40 djece u dvije kategorije, trenira se dva puta dnevno, to je najbolje što Hrvatska ima u ovom trenutku u te dvije generacije i ovi se spremaju za Slovenija Bol u 8. mjesecu, a u 15. ima samo kontrolne treninge. Pa u Sloveniji, bit ćemo u Sloveniji na turniru krajem 8. mjeseca i tamo će biti 8 ekipa, 8 država i sad trenutno nas je ovdje 20, a 12 najboljih i koji budu najviše radili će biti na tom turniru. Osim U14 reprezentacije u Dubrovniku je i starija kategorija, kontrolne treninge obavlja U15 reprezentacija. Pa dobro, igrača ima uvijek dobrih, talentiranih, Hrvatska je inače poznata po tome i ove generacije, odnosno ova moja generacija koju ja vodim, ne manjka u tome, ima izuzetno talentirane djece, možda je specifičnost ove generacije da se posle dužeg vremenskog perioda pojavila jedna generacija koja ima veliki broj talenta na vanjskim pozicijama, znači na bekovima gdje smo mi na neki način u zadnje vrijeme bili deficitarni. Ova selekcija ove godine nema neko takmičenje, trebali smo da imamo jedan turnir u Litvi koji je otkazan. Međutim, ovih 10 dana u Dubrovniku mi ćemo iskoristiti da se bolje upoznamo, da se istestiramo i da napravimo neku bazu za iduću godinu gdje nas očekuje Europsko prvenstvo. Na kontrolnim trenizima reprezentacije U15 pozvana su i dva mlada igrača košarkaškog kluba Dubrovnik. Pa ovo mi je već četvrti put i naravno puno znači biti pozvan u reprezentaciju. To je prije svega čast i želim to opravdati. Do sad smo se bazirali većinom na napadu. Jučer smo počeli raditi na obrani, još nismo igrali 5-5, ni obranu ni napad, ali idemo polako. Ovo mi je četvrti put. Znači da bolje nauči nešto, da se pripremimo za sljedeće europsko prvenstvo što dolazi sljedeće godine. Osim završenog Libertas kampa u kojem je sudjelovalo oko 180 djece, trenutačno se u Dubrovniku održava kamp Hrvatskog košarkaškog saveza i trenizi reprezentacija U14 i U15.